kada se baviš boksa? Počeo sam 2000. trenirati u Njemačkoj. 2001. sam počeo prve mečeve, postao sam prvak pokrajine u Njemačkoj, 3 puta sam zaredom bio prvak pokrajine. Onda sam došao vamo i onda sam ovdje nastavio, ovdje sam bio odmah, osvojio sam 2. mjesto na državnom, postao sam član reprezentacije i otac sam u boksu non stop. Profesionalno? Profesionalno od 5. mjeseca sam ove godine krenuo u profesionalne vode. Ono, svaki mjesec ima meč, punim sam u tome. 5 mečeva sam imao dosta, sve sam pobjedio. Nadam se da ću ovaj meč pobijediti i slaviti ovdje s pobjedom. Evo, što nas to čeka 2. sljedećeg mjeseca? Znači, imamo 3 boksača iz Rinskog, koji ovdje za mene, dvojica su ovdje za mene koji treniraju. Silvio Soče, Goran Stanić i Žanel Puce. To su najbolji momci od ovih mojih što ih ja treniram. Onda imamo tu još Muay Thai, profesionalni Muay Thai borbu u Marin Čarapina. I onda imamo 3 profesionalne borbe u boksu. Dakle, Bojan Pešić, jedan od najboljih boksača, on je iz Crne Gore s ovih prostora. Pa će onda Irma Balijagić boksati, koja je svjetska prvaknja, to sve samo za sebe govori. I onda imamo, onda sam ja tu na zadnji meč te večeri. Znači, vrijeme će doći mi obrije? Pa nadam se. Tko su organizatori? Znači, udruga Vjekoslav Rapović i momci iz Ultras Paba, moji prijatelji i moja ekipa. Ekipa Zrinskog je spremna, jeste li se baš dobro spremili za ovo što slijedi? Jesu, nadam se da sam dobro spremio i da ću pokazati kako znam boksati. Da, spremili smo se jako dobro i trebali bi pobijediti. Onda, naravno, pitanje je što očekujete svega ovoga? Pa, čekamo da pobijedim. Očekujem pobjedu, samo pobjedu. Imate li što reći mlađima koji su možda htjeli, a do sada nisu došli do kluba? Kako doći do ovdje? Pa ne znam, boks je jako težak sport. Treba mnogo odricanja, ali plemenit je jako dobar sport. Pa, boksu treba puno odricanja, ali ko voli, nek dođe da nam se pridruži. Jel se vama dvojici isplatili? Jeste, mogu reći. Pa, jeste, da se.